Zašto si tužan, Bošnjače? Ne imaš li majku, Bošnjače? Pa si tužan. Ne imaš li oca, Bošnjače? Pa si sjetan. Ne imaš li brata, sestru, Bošnjače? Pa si usamljen. Ne imaš li ženu, djecu, Bošnjače? Pa si umoran. Imaš li kuću, Bošnjače? Pa si raseljen. Imaš li zemlju, Bošnjače? Pa ti se tuđina samo mili. Imaš li himnu, Bošnjače? Jer ti se u usta nijemim zakovala. Imaš li svoga prvaka, Bošnjače? Jer hodiš zemljom bez glavo. Imaš li džamiju, Bošnjače, u kojoj ezan nije kujisanje? Imaš li srce, Bošnjače, u kojoj vjeri nije tijesno? Imaš li rijeku, Bošnjače, po kojoj tvoja zemlja se zove, sa kojom žeđi svoje utoliš? Zašto si tužan, Bošnjače, kad tako lijepo umiješ da voliš?